Mile Čulina, Anto Grgić, Miroslav Gržan, Josip Knežević, Mirko Rožman i Željko Pavić. Tragično su ubijeni na današnji dan 1991. A još 18 igrova ranjeno je kada je na njihov položaj u bivšem odmaralištu Osječkog vodovoda u Dalju otvorena minobacačka paljba s teritorija Republike Srbije. Tu na Ćošku je bila straža, završio sam sa stražom, legao u sobu spavat, nisam se ni skinuo do kraja, granate su počele padati i to je to. Skupljali, pokušao sam trojicu ranjenika sam pokupio, stavio u auto, prešao 50 metara i VB raketa pala pod prednji ljevi kotač i danas sam tu kakvi jesam. Iako s protezom na nozi, Darko je ipak ovdje. Dok se za njegovih 6 poginulih suboraca već 33 godine na ovaj dan pale svijeće i polažu vijenci. Ovo je jedno od prvih stradavanja Tigrova u Domovinskom ratu, to jest gdje je takozvana JNA od 24. na 25. u 2 sata izvršila topnički, to jest djelovala topnički po ovome, to je odmorištu vodovoda Osijek. Tada, u to vrijeme, na ovom području bilo je oko 100 Tigrova koji su došli da bi napravili red u ovom dijelu i to jest čuvali granice mlade Hrvatske države. Nažalost, velikosrpska agresija nam je s tim potezom rekla što nas čeka u stvaranju Hrvatske i što je, da je to početak krvavog jednog rata. Većina njih nikada prije nije bila na ovim prostorima, ali došli su iz svih krajeva Hrvatske nesebično pomoći iz ljubavi prema domovini. Izuzetno značajna obljetnica, 33 godine nakon, ovdje smo u Dalju gdje je palo 6 pripadnika Tigrova koji su evo dali ono najviše što su mogli za stvaranje slobodne i neovisne Republike Hrvatske. Tisućljetni san našega naroda o neovisnosti, nažalost protkan je i žrtvama. U svemu tome važno je da se nikad ne zaboravi i neće se zaboraviti jer oni koji su pali traju nama koji živimo, ali želim izraziti svim obiteljima poginulih pripadnika sućut, ali na neki način zahvalnost za sve ono što je učinjeno. Prva gardijska brigada dala je ogroman doprinos u Domovinskom ratu, plativši visoku cijenu. Na ratištima od Erduta preko Banije do zapadne Slavonije, Korduna, Like i krajnjeg juga Hrvatske smrtno je stradalo 367 Tigrova. Ja sam često tu sa obitelji, bar 2-3 puta godišnje mi to obiđemo. I emocije su uvijek iste, emocije su... To jedino se nauči s time živiti, živiš jednostavno s time, pokloni se svima njima i kojih nema danas i koji su s vremenom otišli, mi smo još tu i na spomen njih, evo tu smo. Osjećaj su isti tuga zbog naših kolega, a ujedno mi smo ostvarili svoj san, imamo Hrvatsku državu. To jest, kako mi znamo reći, Tigrovi su izvršili svoju zadaću, to jest Hrvatska vojska i policija izvršila svoju zadaću, a dalje na onima koje vode da je urede na onim idealima pod kojima su oni pali.